U strahu su velike oči. Ovoliki strah od promjene čelnog čovjeka državnog odvjetništva za mene ostavlja jako puno upitnika, jer navodno je to razlog zašto se kandidira. To znači u biti da je tek sada priznao da gubi utjecaj na instituciju koja treba i mora biti neovisna, kao što jest neovisna i samostalna sukladno zakonu u našem mandatu od naše vlade. A ključ argumentacije kojeg smo itekako svjesni, gle čuda, izbor je raspisani baš na dan, kandidira se baš na dan, kada u Rusiji kreće trodnevlje ruskih izbora na kojima će birati samo Putina, ostali ili više nisu živi ili se ne smiju kandidirati, gdje će ovaj dobiti još jedan mandat, a za nas se time otvara pitanje da li se njegovom kandidaturom, čovjekom koji već 2 godine ne podržava Ukrajinu kao žrtvu ruske agresije i stalno staje na stranu agresora, upliču neki izvan Hrvatske kako bi kontrolirali ili utjecali na demokratske procese. I o tome moramo voditi računa, i stoga je pobjeda HDZ-a i naših partnera